U utakmici 16. finala Hrvatskog nogometnog kupa između Gaja Mače i Lokomotive vidjeli smo sve zbog čega volimo ovo natjecanje. Dvoboj jakog favorita i kluba iz nižeg ranga natjecanja. Lanjskog finalista i onoga koji je u prošlom kolu pobrao sve simpatije zbog rekordnog rezultata od 22 kojim je pobjedio suparnika. Usred pitoresknih zagorskih brežuljaka u močvarnim uvjetima dočekali smo početak sraza između očekivano kvalitetnog prvoligaša i trenutačnog trećoligaša koji pokazuje ozbiljan potencijal da Hrvatsko Zagorje prepuno zaljubljenika u nogomet u budućnosti dobije svog predstavnika u drugoj HNL. Prvu loptu u okvir domaćini su uputili već u 7. minuti nakon kontranapada, no udarac Martina Šabana ipak je preslab da bi Krunoslav Hendija bio svladan. Ratnička borba u ekstremnim uvjetima pljuskom natopljenog travnjaka najbolje opisuje ovu nogometnu predstavu u kojoj Zagorci daju srce i dušu, a Zagrepčani im ispipavaju bilo i pariraju. Uzbudljivo je, ali bez pravih šansi do kraja prvog dijela u kojemu gosti nisu uspjeli uputiti loptu u okvir i dojam je na strani domaćina. Nakon odmora Lokomotiva ubacuje u višu brzinu što urađa sve boljim šansama. U 54. Oliver Petrak pokušava s crte 16-terca, ali ništa. Međutim, samo 2 minute kasnije, loptu u mrežu po prvi put na utakmici uspjeva utrpati Roko Šimić, sin bivšeg Vatrenog Darija Šimića. 17-godišnjem Šimiću junioru ovo je ujedno prvi pogodak za Lokose u trećem službenom natjecateljskom nastupu, što je dosljedno proslavio. Tomislav Haramustek pokušava izjednačiti iz slobodnog udarca s 30 metara u 65. Do izjednačenja ipak dolazi 10 minuta poslije pogotkom sjajnog Jurice Ščurica, koji je bio najvještiji u guži pred golom nakon udarca iz kuta. Od 80. minute Lokomotiva je ponovo u vodstvu kada glavom zabija odnedavni povratak na Kajzericu Josip Pivarić. No Gaj Mače se ne predaje. Nošeni frenetičnim navijanjem 300 kibica koji su se skupili oko igrališta s prestankom kiše, fanatično hvataju rezultat i u posljednjim sekundama sudačke nadoknade izjednačuju na 2-2. Strijelac za odlazak u produžetke Martin Šaban. Odmah na njihovu početku, točnije u 93. minuti, Loksa opet vodi zaslugom još jednoga svog novaka Krešimira Kovačevića. U 96. još jednu šansu za domaće izborila je Gajeva desetka Šaban. Isti igrač ponovo prijeti Hendiji pred kraj prvog nastavka. Dvostruku šansu za Lokomotivu vidjeli smo 4 minute prije kraja. Domaći čuvar mreže Daniel Bobinec prvo se borio s loptom Frane Vojkovića i Slobodnjaka, a zatim se Greda ispriječila još jednom pokušaju strijelca pobjedonosnog zgoditka Kovačevića. Gaj Mače, Lokomotiva, 2-3. To vam je ipak ta razlika u kvaliteti. Malo si blizu, ipak si daleko, ajde, za taj jedan zgoditak. Prvo bih htio čestitati stvarno svojim igračima, dali su sve od sebe, to se vidjelo. Gorjeli su za tu utakmicu i hvala Bogu, malo nam fali da nas i Bog nagradi. Evo, 2-2 sa Lokomotivom u regularnom dijelu, stvarno veliki uspjeh. Pa, kako ste rekli sami, za cijelo Zagorje, to je možda čak i povijesni uspjeh, mislim da niko nije tako odigrao s jednim prvoligačima u jednoj službenoj utakmici. Po drugoj strani, evo, mislim, ipak je Lokomotiva prva liga, više možda i imaju višu dužu klupu, recimo. Ja nam se to možda malo osjetio, oni su malo mijenjali, mi više nismo tako mogli i da smo možda malo, ali svaka čast. I mislim, zahvala ovim svim divnim navijačima koji su stvarno već par dana u pretprodaji kupovali te karte i koji su evo, stvarno zdušno nas borili do zadnje sekunde i koji su očekivali, ajmo rekli, iznenađenje. Ne? Pa mislim da po jednoj strani je bilo iznenađenje, ipak 2-2 u regularnom dijelu je veliki uspjeh. Pa jedna tipična kup utakmica, dakle, protiv jednog iznimno motiviranog protivnika na jednom užasnom terenu gdje se apsolutno nije mogao igrati nogomet. Dakle, jednostavno, to je bilo tko manje pogriješi. I jednostavno, imali smo mi tu neku dominaciju i praktički iz naših gluposti, pogotovo ova u 93. minuti, smo odveli utakmicu u neizvjesnu završnicu i stavili nama još dodatnih pola sata nepotrebne igre.
ali generalno gledajući najbitniji je prolazak i zbog toga je kup ovako specifičan i zanimljiv.